Godina 1889. Nasljednik obećanog Mesije pojavio se u Kadijanu. Njegovo ime je bilo Hazreti Mirza Gulam Ahmad. On je osnivač Ahmadijske zajednice i obećani Mesija i Mahdi. Obećani Mesija Hazreti Mirza Gulam Ahmad je ta osoba. On propovjeda put Islama koji je učio časni prorok Muhamed. To razdvaja Ahmadija muslimanski džamat od ostalih muslimanskih skupina. On je izjavio u jednom od svojih pisanih dijela da je obećani Mesija i imam Mahdi. Rekao je: Allah me poslao da širim ljubav među ljudima i da zaustavim ratove među nacijama, te da otkrijem vjerske vrijednosti ljudima kako bi mogli imati ispunjen život i postići smisao života. Ahmadijska zajednica poštuje prava ljudi i nudi im mir. Nasilje u ime Boga nije opcija. Džihad je u islamskom svijetu, nažalost, vezan uz nasilje. Ali obećani Mesija objašnjava u jednom od svojih dijela da je pravi smisao džihada pobijediti zlo unutar sebe, rasti u pobožnom smislu i stvoriti mir i ljubav unutar samog sebe. Oni koji smatraju da se islam treba širiti kroz nasilje, ne znaju ništa o pravoj ljepoti islama i ne cijene je. Ahmadija muslimanski džamat naglašava jednakost između muškaraca i žena. Emancipacija muslimanskih žena nalazi svoju podlogu u ajetima časnog Kurana, koje je prije 1400 godina primio Allahov časni poslanik Muhamed. Muslimanima i muslimankama, i vjernicima i vjernicama, i poslušnim muškarcima i poslušnim ženama, i iskrenim muškarcima i iskrenim ženama, i strpljivim muškarcima i strpljivim ženama, i poniznim muškarcima i poniznim ženama, i muškarcima koji dijele zekat, i ženama koje dijele zekat, i muškarcima koji poste, i ženama koje poste, i muškarcima koji o svojim stidnim mjestima vode brigu, i ženama koje o svojim stidnim mjestima vode brigu, i muškarcima koji često spominju Allaha, i ženama koje često spominju Allaha. Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. 120 godina kasnije, Ahmadijska muslimanska zajednica ima petog vođu, našeg voljenog Hazreti Mirzu Masroor Ahmada, i milijune sljedbenika diljem svijeta. Obećani Mesija napisao je knjigu Filozofija učenja Islama, koja otvara mnoge aspekte Islama i kroz svoje pisanje inicirao je mnoge međureligijske debate i interese. Čak i izvan Ahmadijske zajednice priznat je kao obrazovani učenjak i pisac, budući da je napisao razne religijske knjige i održavao debate i govore kako bi uvjerio ljude u ljepotu Islama. Njegovo pisanje promijenilo je način razmišljanja muslimana modernog doba. Islam Ahmadija muslimanske zajednice predstavlja slobodu. The very meanings of the word Islam are peace. Ljubav prema bližnjima, služenje čovječanstvu, ljubav prema prirodi. Islam is that religion which has given specific guidance on how to establish peace and has laid down certain rules to achieve this. Islam, pronalazak rješenja za socijalni i osobni mir. All of our acts are due to the teachings that were revealed to the founder of Islam, the Holy Prophet Muhammad, peace and blessing of Allah be upon him. Ahmadija muslimanski džamat, muslimani za slobodu, mir i privrženost.
Za one koji ne znaju, humanost prije svega nastala je iz potrebe da pruži pomoć ljudima bez obzira na njihovu religiju, boju kože ili političku opredjeljenost. Osnovao je 1994. godine u Velikoj Britaniji tadašnji međunarodni vođa muslimanske zajednice Ahmadija Mirza Tahir Ahmad. Danas ona djeluje u više od 40 zemalja na 6 kontinenata i surađuje s drugim organizacijama poput Crvenog križa, Oxfama i Save the Children. Registrirana u 41 zemlji na 6 kontinenata. Osnova je pomaganje ljudima, elementarne nepogode, krizna žarišta, rat, ali i edukacije. Ovdje su neki od naših programa odraslih i djece u Africi i nerazvijenim zemljama. Svima nama će uvelike pomoći donacija novoga kombija koju nam je donirala udruga Humanity First. Reagirali su, Humanity First je reagirao stvarno, promptno, organizirali smo nekoliko sastanaka i sve je bilo gotovo i nađuće brzo. A brinu i mnogi drugi, pa čak i donacijama za koje su zaslužni oni izvan hrvatskih granica. Evo priče koja to potvrđuje. Čim smo čuli što se događa u Hrvatskoj, nismo odugovlačili. Odmah smo odlučili reagirati i pomoći. Ovakve situacije nisu novost za nas, ali nas raduje što možemo drugima pomoći. Ova druga u nizu donacija nije posljednja. Mi smo sad baš bili na razgovoru sa gospodinom načelnikom. Rekli smo da ovo nije kraj priče, da su mi tek sad zapravo ušli u taj projekt, da ćemo ostati u njemu sve dokle god ovo traje. Terapije koja su toj djeci potrebna. Da kuhinja u Rusijsku. Meni to znači puno u životu. Momentalno sam u krizi, da li ste zadovoljni sa kvalitetom te usluge ovdje i hrane? Da li je to zaista dovoljno za taj jedan obrok dnevni naš? Pa zadovoljni jesmo. Malo zadovoljni. Kvalitetom i količinom. Osoba s cerebralnom paralizom ima oštećenja na svim područjima razvoja, kako fizičkim, tako i drugima. Ona ima jedan svoj osobni projekt koji se može podići na višu razinu koristeći zapravo tehnologiju. Mi trebamo naći način da kroz i ovaj kompjuter i kasnije kroz edukaciju web dizajna omogućimo Jeleni da stvara. Ništa ovo ne bi bilo moguće bez humanitarne organizacije Humanity First, koja se potrudila nabaviti računalo. Naš princip je da ne doniramo novac, nego ono što je potrebno. Imamo ograničene resurse i zato u kratkom roku pokušavamo donirati svu pomoć koja je potrebna na ovaj način. Moram priznat, kada smo pripremili ovaj projekt, odnosno ponudu i troškovnik za uređenje spremnika centralnog grijanja i tople vode u kući za žrtve nasilja u Samoboru, kad se pojavio gospodin u ime udruge Humanity First koja bi to financirala, bila sam malo skeptična, bilo mi je to malo čudno kako se to sad sve odjednom u jedan dan poklopilo. Praktički je tako bilo, jel da? Ali bez obzira na to što je dakle osnovana organizacija vjerska, Humanity First humanitarna organizacija pruža humanitarnu pomoć diljem svijeta u 43 zemlje na 6 kontinenata, bez obzira na nekakvu vjersku, političku, nacionalnu pripadnost i bilo kakve druge predrasude. Pomaže diljem svijeta kroz poplave koje su bile i u Bangladešu, u SAD-u, koje su bile katastrofe, potresi, uvijek se uključuju, uvijek su na prvoj liniji kad treba pomoći. Tako u Hrvatskoj kad su bile poplave ovdje. Glavni cilj Humanity Firsta i Ahmadije je služiti čovječanstvu. Te ove organizacije temeljene na islamu tumače tu religiju na pravi način, a to je ljubav i pomoć potrebitima.